Matica hrvatskih umirovljenika grada Slavonskog Broda. Utemeljena 1946. godine kao nestranačka, neprofitna i socijalno-humanitarna organizacija s jasnim ciljem okupljati umirovljenike te pružati potporu i skrb osobama treće životne dobi na području Slavonskog Broda i okolnih mjesta bivše općine Slavonski Brod. Kroz sva desetljeća svoga djelovanja ostala je vjerna tim načelima, djelujući u interesu zajednice i dostojanstva starijih sugrađana. U svom dugogodišnjem radu Matica je ostvarila zapažene rezultate u stvaranju prostornih i materijalnih uvjeta za provođenje programa i projekata usmjerenih na zdravo, aktivno i dostojanstveno starenje. Posebno se ističe njezina uloga tijekom Domovinskog rata, osobito u vrijeme oružane agresije na Slavonski Brod i Brodsko Posavlje 1991. i 1992. godine. Posebnu snagu i kontinuitet djelovanja očuvale su sekcije Druga mladost i Zlatni klas, koje su svojim radom, zajedništvom i entuzijazmom sačuvale identitet i duh Matice u najtežim trenucima. Jedno vrijeme bez vlastitog prostora, oslanjajući se na solidarnost drugih gradskih udruga, Matica je pokazala iznimnu ustrajnost. Danas djeluje u gradskim prostorima u Osječkoj ulici 24, gdje zajedno s drugim udrugama provodi svoje aktivnosti. Time je osigurana stabilnost rada i novi zamah u djelovanju. Rezultat toga vidljiv je u snažnom višestrukom porastu članstva. Njezino djelovanje nadilazi okvire udruge. Ona je mjesto susreta, solidarnosti, kulture i međugeneracijske povezanosti, važan dio društvenog tkiva našega grada. Iskazujući zahvalnost jednoj od najstarijih udruga, koja 8 desetljeća skrbi o osobama treće životne dobi, za dugogodišnji humanitarni, društveni i organizacijski doprinos, iznimnu ustrajnost u promicanju zajedništva i trajne predanosti za aktivno, dostojanstveno i kvalitetno starenje, na ponos grada i građana grada Slavonskog Broda dodjeljuje se javno priznanje i nagrada Grb grada Slavonskog Broda.